Evo, dobar dan svima. Zahvaljujem se na ovako velikom interesu za ovu važnu temu. Ovo je, možemo slobodno reći, mega afera. Ja očekujem da nakon što iznesemo kolega Troskot i ja ove informacije i dokumente koje imamo, da u roku nekoliko dana naša istražna tijela od DORH-a, USKOK-a, policije pokucaju na vrata Plenkovićevog povjerenika u Agrokoru Fabrisa Peruška, koji je, dakle, a to će ovi dokumenti potkrijepiti, omogućio preuzimanje Fortenove tajkunu Vujnovcu i koji je oštetio Fortenovu za najmanje 66 milijuna eura. Dakle, imamo dokumentaciju koja to potvrđuje. E sad ću polako sa kronologijom i, evo, i da bude javnosti i građanima jasno o čemu se ovdje radi. Vraćamo se u vrijeme Ivice Todorića, dakle. Agrokor kupuje Ciglane Zagreb. Ivici Todoriću, Agrokoru je potreban novac, a ne želi prodati svoje vrijedne nekretnine. I preko mađarskih partnera osniva nove tvrtke u Mađarskoj. To su tvrtke Twitter, Minfield, Jorland, Milend. Te novonastale mađarske tvrtke osnivaju tvrtke u Hrvatskoj, Stella nekretnine i Ciglane nekretnine. Stella nekretnine su vam vlasnici onog Konzuma na Trešnjevačkom placu, a Ciglane nekretnine Črnomerec, samo da bude jasno. Dakle, kako bi Agrokor došao do novca, a istovremeno zadržao kontrolu nad vlasništvom nad ovim vrijednim nekretninama, on fiktivno prodaje Črnomerec Ciglane novonastaloj firmi Ciglane nekretnine, dok Konzum Trešnjevka prodaje Stella nekretninama. I, dakle, kako bi firma Ciglane nekretnine mogla kupiti nekretninu Črnomereca, Stella nekretninu Konzum Trešnjevka, bilo je potrebno osigurati kredit za to. Dakle, kredit osigurava, on je zatražen od Zagrebačke banke, dakle, ZABA osigurava taj kredit na način da je financijska sredstva, novac za učešće, osigurao Agrokor. Dakle, osiguran je novac na takav način da Agrokor Hrvatska financijskim zajmom prebaci novac Agrokoru Cug Švicarska, koji dalje distribuira taj novac, dakle, Twitteru, a Twitter dalje prema mađarskim tvrtkama koje kupuju Črnomerec Ciglane, dakle, i Konzum Trešnjevka. Dakle, ovo nije toliko bitno za ove malverzacije, ali čisto da znate što se događalo i na koji način se poslovalo. E sada, što je Ivica Todorić napravio? Ja sam u posjedu sporazuma koji ćete vi svi dobiti na svoje redakcijske mailove. Dakle, to je sporazum o uređenju međusobnih odnosa. I ono što je bitno u tom sporazumu, dakle, Ivica Todorić želi osigurati da ne izgubi ova vrijedna zemljišta i ove vrijedne lokacije. I on tu sklapa ugovor, dakle, o uređenju međusobnih odnosa, da Agrokor u svakom trenutku može, dakle, vidite ovdje, od 1.7.2009. do 30.6.2013. otkupiti ove tvrtke za 1 euro. A od 2013. do 30.6.2024. za 200 tisuća eura. To je ta call opcija. Dakle, u svakom trenutku Agrokor može otkupiti ove tvrtke samo za 1 euro, a onda kasnije za 200 tisuća eura i tako osigurati vlasništvo nad ovim vrijednim nekretninama. Idemo dalje. Ovi novoosnovani tvrtkama odobren kredit od Zagrebačke banke, dakle, učešće sam rekao kako je osigurano. I sve je išlo po planu do donošenja Lex Agrokora. Kad je donesen Lex Agrokor, Ivica Todorić shvaća da ostaje bez svoje tvrtke, bez Agrokora. I neposredno prije donošenja Lex Agrokor, Stella nekretnine i Ciglana nekretnine, po uputi Ivice Todorića, raskidaju ugovor o zakupu s Konzumom zbog neizvršavanja obaveza i pokreću tužbu za neisplaćeni iznos definiran ugovorenim obvezama. Ovo je jako, jako bitno. I sada, na tu tužbu koju su podnijele te tvrtke, ja sam u posjedu dokumenta, na tu tužbu Fabris Peruško, dakle,
i Fortenova, odgovaraju da nije, dakle, Fortenova ništa dužna, potraživanje 26 milijuna eura, da tih 26 milijuna eura neće isplatiti jer se radi o fiktivnim tvrtkama koje je osnovao Ivica Todorić. Dakle, da Fortenova nije ništa dužna prema ovim dvijema tvrtkama. Dakle, imate tu pisani odgovor Fabrisa Peruška na tužbu, odnosno Fortenove. Idemo dalje. Odbija, dakle, tužbu sa ovim obrazloženjem. E sada, nakon toga dolazi do pokretanja prodaje potraživanja od strane Zagrebačke banke, koja je Zagrebačka banka izdala kredit, imala prema, dakle, Ciglana nekretninama i Stela nekretninama. Kako je Zagrebačka banka bila upoznata sa svim detaljima oko pozadine vlasništva, prvo se obraća kome? Fortenovi, Fabrisu Perušku, i nudi refinanciranje duga ili otkup potraživanja. Ponuda je naravno odbijena od Fabrisa Peruška, dakle od Fortenove, tadašnjeg predsjednika uprave. Dakle, iako je Fabris Peruško, predsjednik uprave Fortenove, to je bivši Agrokor, bio upoznat činjenicom, što je vidljivo iz ovog odgovora na tužbu kojeg sam vam pokazao, da su Stela nekretnine, kao i Ciglane nekretnine, skrivene firme Fortenove grupe, kao da je i na navedenim tvrtkama njemu, odnosno Fortenovi, osigurana opcija, call opcija, povratka vlasništva za samo 200.000 eura. Dakle, usprkos tim svim iznesenim činjenicama, Fabris Peruško odbija ponudu Zagrebačke banke za refinanciranjem ili otkupom potraživanja. Također je bitno istaknuti kako tvrtke Stela nekretnine i Ciglane nekretnine imaju potraživanja, to sam vam rekao, prema Fortenova grupi, s osnovu neisplaćivanja ove ugovorne obveze, dakle, o zakupu poslovnih prostora za ove dvije lokacije, za što je pokrenuta tužba za iznos od 26 milijuna eura. Nakon odbijenice koju je od Fabrisa Peruška i Fortenove dobila Zagrebačka banka za refinanciranje duga ili otkup potraživanja koji ZABA ima prema Stela nekretninama i Ciglana nekretninama, javljaju se ostali ponuditelji za otkup potraživanja. Javlja se Prvo plinarsko društvo Pavao Vujnovac, koji u tom trenutku ima 6,4% udjela, samo 6,4% udjela u Fortenova grupi. Usprkos znatno većim ponudama, ja vama postavljam pitanje, koja je tu poslovna logika? Znači, usprkos znatno većim ponudama, ja sam u posjedu i ponude znatno veće, 43 milijuna eura, oni prihvaćaju ponudu Prvog plinarskog društva za iznos od 16 milijuna eura. Dakle, otkupljuju se potraživanja u vrijednosti od 26 milijuna eura za 16 milijuna eura. A imate, dakle, ponudu od 43 milijuna eura. Ta ponuda se odbija. Dakle, kupuju se potraživanja od strane Pave Vujnovca za 16 milijuna eura. Idemo dalje. Pavao Vujnovac, dakle, otkupljuje potraživanja od ZABA za 16 milijuna eura prema tvrtkama Ciglana nekretnine i Stela nekretnine, ali što nedostaje Pavlu Vujnovcu? Nedostaje mu vlasništvo na tim nekretninama. Vlasništvo je kod ovih mađarskih tvrtki koje Fabris Peruško može otkupiti za 200.000 eura. U svakom trenutku može povući call opciju za 200.000 eura kupiti tvrtke koje imaju u svom vlasništvu najvrijednije lokacije u Zagrebu, Črnomerec i Trešnjevka. Vidjeli ste svi kako izgleda Konzum na Trešnjevci. Znači, za 200.000 eura dobiti ta vrijedna zemljišta. Znate ko kupuje, ko preuzima vlasništvo na tvrtkama? Preuzima poslovni partner Pavla Vujnovca, to je Zdravko Mamić, nije ovaj Zdravko Mamić bjegunac u Međugorju, nego Zdravko Mamić iz Osijeka, poslovni partner Pave Vujnovca, tvrtka Nabu, koji istovremeno, dakle, dok se odvija akcija otkupa potraživanja od ZABA, Vujnovac kupuje potraživanja od ZABA, a Zdravko Mamić preuzima vlasništvo nad ovim tvrtkama, dakle,
koje, dakle, mađarskim tvrtkama koje u svom vlasništvu imaju tvrtke, hrvatske tvrtke, Ciglana nekretnine i Stela nekretnine. Dakle, pazite sad ovo. Nakon što Fabris Peruško, bivši, dakle, to je Fortenova, bivši Agrokor, nije želio refinancirati dug ili otkupiti potraživanja koje je Zagrebačka banka imala prema Stela nekretninama i Ciglana nekretninama, nego inzistirao da to učini Pavao Vujnovac, kao što je prepustio preuzimanje vlasništva nad ovim mađarskim tvrtkama i tako zapravo isporučio, dakle, ovoj grupaciji ove vrijedne nekretnine, a mogao ih je otkupiti za 200.000 eura. Dakle, nije iskoristio te opcijske ugovore s call opcijama u kojima je izričito napisano da u tom trenutku preuzimanje može izvršiti za 200.000 eura. Dakle, znate što se sad događa? Sad Pavao Vujnovac ima i vlasništvo i njegova ekipa i ima potraživanja od, dakle, 26 miliona eura. Znate što se događa? Fabris Peruško, koji je, kada su ove tvrtke tražile u tužbi da se isplate ova potraživanja, kada je to odbio da su to fiktivne tvrtke, sada sklapa, kada je to preuzeo Pavao Vujnovac, sada sklapa nagodbu, dakle, za isplatu tih potraživanja u iznosu od 26 miliona eura. Ljudi, jeste li ikad čuli za ovakav splet kriminalnih radnji i dijela da bi se pogodovalo jednom tajkunu? Dakle, odbio je, imamo pisani odgovor, odbio je, dakle, kada je bila tužba, ali kada Pavo Vujnovac i ova ekipa preuzimaju, dakle, ove tvrtke, sklapa s njima nagodbu, sad smo odjednom dužni prema tim tvrtkama, sad to odjednom više nisu fiktivne tvrtke i sklapa se nagodba na 26 milijuna eura. Ja se nadam da me možete pratiti, je kompleksno, ali mislim da je razumljivo. Znači, Fortenova grupa, Fabris Peruško, ne otkupljuje tražbinu, ne refinancira dug, ne koristi call opciju preuzimanja vlasništva za 200.000 eura, ne traži svoje pozajmice nazad, nego naprotiv prepušta sve Vujnovcu i partnerima koji ulogom, pazite ovo, od samo 16 miliona eura koliko su uložili da otkupe potraživanja od Zabe, koji ulogom od 16 miliona eura dobivaju nekretnine u vrijednosti 56 milijuna eura plus 26 milijuna eura ove nagodbe, dakle, za zajam koji je ostao Agrokor, odnosno Fortenova, dužna prema ovim tvrtkama koji su bile u vlasništvu ovih prostora. Tu je učinjena šteta Fortenova grupi za 66 milijuna eura. Ali nije ovo sve. Dakle, znate, ono, onim prodajnim akcijama, ovo nije sve. Sad se sklapa novi ugovor između Fortenove i Vujnovca o najmu ovih prostora za 2,5 miliona eura godišnje. Što vam to znači? Samo od najma za ove Konzume i ove prostore u 7 godina će isplatiti onu investiciju za potraživanja od 16 miliona eura, dobio je sva ova vrijedna zemljišta i ove lokacije i Fortenova grupa, dakle, svi dioničari, vjerovnici su oštećeni zapravo za ovaj iznos. Ovo je mega kriminal. Ovo je 100 godina zatvora za Plenkovićevog povjerenika u Agrokoru Fabrisa Peruška. I ovo je potvrda onog što cijelo vrijeme govorimo, da je ovo okupirana država u kojoj je zapravo sve dano na pladnju tajkunu Vujnovcu, koji nije ni nešto ekstra pametan, koji nije ni ništa ekstra sposoban, jer ako se odbijaju ponude od 43 miliona eura, a vi nudite 16, pa lako je biti tako ovaj poduzetnik. Dakle, ako vam se prihvaćaju niže ponude za otkup nečega. I još jedna informacija, dakle, možda da sumiramo. Ja nikad nisam podignuo kaznenu prijavu kao saborski zastupnik, ja sam predsjednik antikorupcijskog vijeća, dakle, informacije koje imam podijelim s javnošću, očekujem da institucije reagiraju. Ja sam vidio kakve su naše institucije. Ja znam da je naš DORH okupiran. Kogod dođe na čelo DORH-a, dakle, situacija će biti slična kao sada, ali ovi dokumenti
su toliko jaki da nema tog Plenkovića, nema tog Vujnovca da Fabris Peruško može izbjeći zatvor nakon ovoga. I ja ću idući tjedan podignuti kaznenu prijavu, ali ne samo to, tražit ću potpise saborskih zastupnika za tu kaznenu prijavu kako bi je dodatno pojačali. I ja sam svjestan, dakle, da ova borba u koju sam ušao ja, moj kolega Trosko, cijeli Most, da je izrazito teška. Pao Vujnovac je gospodar Hrvatski. Čovjek koji ima ogroman novac, koji je kupio političare u Hrvatskom saboru, koji je kupio političke stranke, koji je kupio medije, napadi na naše, nakon ovoga sigurno biti ogromni, ali mi nećemo posustati, mi se ne bojimo, istina i pravda je na našoj strani, pozivamo sve ljude koji imaju saznanja, dakle, ovome da nam se jave i ja ću sve što dobijem iznijeti u javnost, dostaviti institucijama i vršit ćemo pritisak na te institucije da se ovo istraži. Ovo je mega kriminal i neka se srame svi oni koji dalje brane tajkuna Vujnovca. Ima ih puno ovdje u Hrvatskom saboru, ima ih nažalost i u medijima. Svi će jednog dana podnijeti račun za svoja djela, odnosno nedjela.